Isus otkriva tajne čistilišta mističarki Mari Valtorti. Otkriva joj kako su tamo duše uronjene u plamenove, te da pate samo od ljubavi. Maria Valtorte je talijanska mističarka, koju Isus blagoslovio mističnim otkrivenjima, a između ostaloga i o tome što rade duše voljenih za nas. Otkriveno je kako su duše u čistilištu zapravo duše uronjene u plamenove, te pate samo od ljubavi. To su duše koje su na sudu doživjele Boga. Taj susret s njim dao mi je do znanja kakva će biti njihova vječnost. One u čistilištu okusuju što su počinili na zemlji svojoj duši, shvaćajući da su grijehom svojim dušama si oduzele godine blagoslovljenog Božeg posjeda. One su u čistilištu u plamenovima vatre ljubavi, ti plameno ih pročišćavajući, zapaljujući duše ljubavlju. Oni daju ljubav jer kada duša u njima dostigne onu ljubav koju nije dosegla na zemlji, onda se duša oslobađa i pridružuje ljubavi na nebu, te ulazi u raj. Otkriveno je kako ovdje na zemlji, kada pružite milosrđe drugima, to je najveće odrješenje za tvoju dušu. Jer ključevi za vječni život su zapovjedi ljubavi. Ljubi Boga svom snagom svojom i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. To je ključ za ulazak u raj. Milosrđe uništava mane i slabosti čovjeka, jer onaj koji ljubi živi u Bogu i živeći u Bogu malo griješi, a ako izgriješi odmah se pokaje, a onomu ko se pokaje čeka ga oprost uzvišenog. Ovim dušama u čistilištu nedostaje ljubav. Da su mnogo ljubili na zemlji, počinili bi malo ili lake grijehe, povezane sa slabošću i nesavršenošću, ali nikada ne bi došli do svjesne tvrdoglavosti u pogreškama, čak i onim lakim. Da su nastojali ne ožalostiti svoju ljubav, ljubav bi ih također, vidjevši njihovu dobru volju, oslobodila čak i lakih prijestupa koje su počinili. Kad na zemlji napravite neki grijeh, kako ga popraviti? Iskupljujući ga, makar i uz poteškoće, putem sredstava kojima je počinjeno. Ako si nešto pokvario, vrati ono što je tvom drskošću oteto. Onaj tko je klevetao, neka povuče kletvu, ispriča se, pokaje se i sve tako dalje. Sve se vrti oko ljubavi, otkriva Isus Mari Valtorti. Osim onih istinskih mrtvih, onih prokletih koji su paklu, za njih je čak i ljubav mrtva. Ljubeći na zemlji, vi zapravo radite za nebo. Svako djelo ljubavi ovdje na zemlji, s time si kupujete mjesto u raju. Ljubeći u čistilištu osvajate nebo koje u životu niste znali zaslužiti. Voljeći u raju, uvijek uživate u raju. Kad je duša u čistilištu, ona ne čini ništa osim ljubavi. Gle muke, duša se sjeća vizije Boga koju je imala na svom posebnom sudu. To je sjećanje nosi sa sobom budući da je samo nazreti Boga radost koja nadilazi svaku stvorenu stvar. Duša stoga ima tjeskobu ponovno uživati u toj radosti. To sjećanje na uzroku je da duša vidi u njihovoj pravoj biti neuspjehe počinjene protiv njezina dobra. Ta duša zna da si je dobrovoljno zabranila posjedovanje neba i jedinstvo s Bogom, te joj to uzrokuje bol. Duše u čistilištu shvaćaju da su se same osudile na čistilište, jer na zemlji nisu se trudjele živjeti ljubav, nisu se trudjeli živjeti milosrđe. Ponekad je bolje na zemlji se ispatiti i proći tu muku i stvarno nekome oprostiti, nego ne oprostiti pa zbog toga ispaštati. Potrebno je puno moliti za duše u čistilištu jer one pate. Potrebno je puno moliti kako bi one dosegle radost i kako bi njihova duša ušla u nebo. Za svako od naših djela, naše milosrđe, kada molimo za duše u čistilištu, za svaku našu takvu molitvu postoji odgovarajući skok u milosrđu za vašu dušu. Kad vi molite za druge, milosrđe Bože vam zahvaljuje što se brinete za njegovu djecu koju su u čistilištu.
Zatim dobivate milosrđe od tih samih pokajnika za koje oni vam zahvaljuju, što ih nastojite staviti u radost Božju i što se molite za njih. Dakle, vi kad molite za dušu u čistilištu, spuštaju se dvije vrste milosrđa na vas, od Boga i od duša u čistilištu. Otkriveno je što naši dragi voljeni, kojima smo ih poznavali na zemlji, što sad čine za nas na nebu i kako oni nas zapravo vide. Isus govori, nikada vas vaši dragi ne vole kao što to čine nakon svoje smrti sa zemlje. Jer njihova je ljubav sada prožeta svjetlom Božjom i u tom svjetlu oni razumiju kako ih volite i razumiju kako su oni trebali voljeti vas. Ne mogu vam više govoriti riječi koje su zazivale oprost i ljubav, ali oni sad znaju kako vidjeti i voljeti vas kako treba. I oni vas sada puno više neizmjerno vole, te vam iskazuju neizmjerno milosrđe i zahvalnost kada se vi molite za njih, te su vam spremne u istinu i pomoći. Stoga molite za duše u čistilištu i činite djela milosrđa i ljubavi kako bi sami izbjegli čistilište. Isus i Marija, vi gledate YouTube kanal Hrana za dušu. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve, dragi Bog, blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja. It's time.